Što se tiče popisa stanovništva, naravno podaci su zabrinjavajući, ali svi smo znali da se zapravo u Hrvatskoj već dogodio demografski slom, što zbog iseljavanja, što zbog slabog nataliteta. I mi smo davno na to upozoravali, još 2017. godine imali smo jedan program pod nazivom Pokret ostanka, gdje smo zapravo upozoravali da za rješavanje tih problema je nužno prvo se obračunati s korupcijom, drugo stvoriti jednake prilike za sve naše građane kako bismo zaustavili iseljavanje, ali i ići u smjeru demografskih mjera i demografske obnove. Zato smo i predlagali različite mjere poput jedinstvenog dječjeg doplatka. A što se tiče nepravilnosti u samom popisu, sramotno je da godinu ili godinu dana prošlo od samog popisa, da mi to još nemamo digitalizirano, da to nije posloženo, da ne znam, ako se netko izjasni na određeni način, ne znam, možda kao kršćan ili ne znam kako, a kaže da je pripadnik katoličke crkve, da ga se ne vodi kao katolik. Ali to nisu jedine nepravilnosti, pa imamo u Zmijavcima, u kojima ima više katolika nego u Vatikanu, situaciju da je, ne znam, da je katolika 30% ili ne znam koliko. Tako da je to samo pokazuje da ova administracija ne funkcionira, da se popis napravio traljavo, da se jednostavno nije odradio na pravi način. Toga smo bili svjesni već po samom završetku provedbe tog popisa stanovništva i na to smo upozoravali. Pa vi mislite ovo da je on kompromitiran zbog svega toga što se sada nabavio? Pa ja sam uvjeren da stanovnika u Republici Hrvatskoj ima i manje nego što govori ovaj popis, a da ovo sve što je odrađeno, da nije odrađeno na adekvatan način. Kako onda u tom kontekstu tumačite pad broja Srba u Vukovaru? Pa pad je, dakle, općenito je pad, dakle, ukupno stanovnika. Pa svugdje ondje gdje imamo fiktivno prijavljene, tu je primjetan pad, ali ne onakav kakav je u stvarnosti. I manje Srba ima u Vukovaru nego što pokazuje ovaj popis. Isto kao što u mom rodnom Metkoviću je sada 15.000 i ne znam koliko stanovnika, ja vas uvjeravam da ih ima i manje, jer imam određeni broj fiktivno prijavljenih koji se na popisu nisu popisali. Jedan dio fiktivno prijavljenih se jest na popisu ovaj popis. Tako da je situacija i brojke su u stvarnosti još manje.